U Ratlju se i ove godine održava 9. po redu festival na Dragom kamenu. Iako nešto kraći s obzirom na situaciju, vjerujemo da će svako pronaći nešto za sebe u 5 dana različitog programa. Predavanje, promocija albuma, predstava i koncert ove će godine obilježiti rakljansku tradiciju. A detaljnije nas je upoznala s festivalom i Edita Šanović-Bolković iz agencije MT, koja je zadužena za organizaciju. Krećemo, dakle, 31. srpnja, petak na večer, svečano otvorenje uz koncert Hollywood Film Music kvarteta. Radi se jednom gudečkom kvartetu koji će nam donijeti čaroliju filmske glazbe u Rakalj. Dakle, svirat će glazbu iz najpopularnijih filmova od Gladiatora, Zvijezde rođena, Titanika, Bohemian Rhapsody i drugih. U subotu 1. kolovoza slijedi večer za smijeh, za predstavu u muzičko-galerijskom prostoru Grubić. Dolazi nam teatar Exit sa predstavom Ja tata. Odlična predstava, odličan teatar, vjerujem da će biti jako, jako lijepo. Nakon toga imamo pauzu sve do sljedećeg vikenda, kada nam u subotu 8. kolovoza na festivalu nastupaju blues band The Primo Tajo Blues Band. Sljedeći dan, 9. kolovoza, vrijeme je za naš tradicionalni program predavanja o povijesti Raklja, odnosno prezentaciju koju drži gospodin Anton Percan ove godine već 5. godinu za redom o njegovom istraživanju o povijesti Raklja. Svake godine se osvrne na jedan rakljanski rod, ove godine će tema predavanja biti rakljanski rod Grubić. I nakon tog predavanja slijedi prikazivanje dokumentarnog filma Dnevnik pomorca Gino Valić iz Raklja, autora Marija Benčića, koji je premjerno prikazan u Noći muzeja isto kod nas i sada ćemo ga ponovo prikazati u sklopu našeg festivala. A veliko finale, već 8. godinu za redom, rock grupa Atomsko sklonište zatvara festival velikim rock koncertom. Tu večer će ujedno biti i hrvatska promocija njihovog novog koncertnog albuma Oni što dolaze za nama, koji je snimljen prošle godine u Beogradu na Beogradskom Beer Festu. A njima će kao predgrupa nastupati Pink Floyd, grupa Pink Floyd Escape. Svi programi počinju u 21 sat, a ulaz za sve posjetitelje i ove je godine besplatan. Iz organizacije pozivaju sve ljude dobre volje da dođu uživati u programu koji su pripremili, a više informacija mogu pronaći i na Facebook stranici festivala.